Herkulanea u suradnji sa gradom Pula u sklopu kampanje Navike okreni, promjenu pokreni nastavlja s uključivanjem djece i mladih u edukaciji o recikliranju otpada i ekološkom osvješćivanju. Naime, Pula bila je domaćin tjedan dana ukrajinskoj djeci, a povodom njihovog posjeta gradu uz potporu Herkulanea organiziran je Dan ekologije i prijateljstva u osnovnoj školi Veli Vrh. Tako je nastala ideja kad su nam najavili da dolaze djeca iz Ukrajine, da napravimo jedan program zajedno s djecom iz Ukrajine, tako da naša djeca zajedno s djecom iz Ukrajine uče o okolišu i o pravilnom postupanju s otpadom. Znači, uz druženje imamo nastavak naše kampanje i edukacije djece u osnovnim školama. Evo što će djeca sve naučiti i raditi danas? Danas imamo predviđenu radionicu koja se upravo događa, djeca slikavaju platnene torbe, zatim dobit će one naše bojanke koje smo dijelili i prošle godine, odnosno prošle školske godine, dobit će bojanke i na ukrajinskom, djeca na ukrajinskom će dobiti bojanke na ukrajinskom i bojice, i nakon toga ovdje će se na igralištu još odigravati eko štafeta. Zvali su nas iz grada i pitali, s obzirom da su nam u gradu Puli gosti iz Ukrajine, bismo li mi bili voljni njih ugostiti. Naravno da smo se mi odmah odazvali. Nama je izuzetna čast i zadovoljstvo da smo mogli ovoj djeci pružiti nešto zadovoljstva, nešto razbi brige i razonode ovdje kod nas u našoj školi. Osim što smo malo dislocirani pa smo van grada, pa je to njima praktično zbog prijevoza, odnosno zbog parkirališta. Isto tako smo jedna od najvećih škola, pa imamo mogućnost i veliko dvorište gdje se onda oni mogu zajedno s našim domaćinima podružiti i zabaviti. Gotovo 50 djece iz Ukrajine u pratnji odgojitelja stigla su iz Lavova, Harkiva, Kijeva, Zakarpača i Luhanske oblasti te ostalih područja pogođena ratom. Djeca je bila, znate, u dosta teškom psihičkom stanju kad su došli ovdje u subotu. Moram vam reći da puno od njih nije uopće pričalo. Nisu je pričali zbog toga što puno sad nemaju i roditelji, ili oni su poginuli u ratu, ili možda nekako kao, na primjer, tate sad brani našu zemlju u Ukrajini. I sad vidim kako je djeca sretna, oni se smiju, oni se kupaju u moru i zato smo jako vama zahvalni općenito Republici Hrvatske na velikoj podršci. No, ukrajinska djeca odlično su se uklopila. Kao всегда, jela, pa znao čučuć, no sam bil samim hrošim na svijetu, čučuć, no, ploho, no čučuć хорошо, no samo je glavno, što v konce to bilo vopšte хорошо. Da, bilo njej prelepo i jela su pašto. Meni je ovdje prekrasno, meni se škola je odlična. Najviše zanimljivo da ti nešto crtaš, to bi zanimljivo. Svi sedi i ovo dobro. Imate i goste iz Ukrajine, kako ste se snašli? Pa dobro za sada. Kako komunicirate? Pa komuniciramo, imamo nekog Hrvata, Ukrajinca, pa komuniciramo kroz njega ili na engleski. I onda se lijepo družimo svi zajedno. Jutro je počelo sa programom Dobrodošlice u školskoj dvorani, kada su učenici izveli himnu škole, jednu plesnu točku, a nakon toga oslikavali motive grada Pule na platenim torbama. A posljednja je bila igra u kojoj su učenici naučili kako pravilno odvajati otpad. Sva su se djeca družila i zabavljala. Slava Ukrajini, živa Hrvatska!